Poštovani gledatelji, dobar večer vam ovdje sa Straduna, s naše adventske kućice. Evo nas u drugom tjednu emisije U ritmu blagdana. Uživo smo s vama do 21.30. Prvo ćemo ovih sat vremena donijeti pa tako neke blagdanske priče, malo i navijačkih, jer ipak je sutra polufinale svjetskog prvenstva Hrvatska-Argentina. Temperatura 7 stupnjeva na Stradunu, točnije 6,9 kad sam zadnji put gledao. Dakle, zazimilo je nakon one sve kiše, lagano puheta, no moram vam reći da je, za razliku od ovih prethodnih dana, ovaj put stvarno pravi blagdanski ugođaj, jer nekako teško je se zapravo uopće pozicionirati u to božićno razmišljanje, s obzirom da je vanka bilo po 15-16 stupnjeva, ovako kad je hladno sviraju božićne pjesme, to je pravi blagdanski ugođaj. Mi ćemo uskoro krenuti s našim razgovorima u ovoj emisiji, no prije toga želje i pozdravi naših sugrađana povodom ovih svih dana u godini koji su pred nama. Mnogi kažu najljepši mjesec u godini. Evo, idemo vidjeti želje i pozdrave pa ćemo se vratiti na Stradun. Po lošim stvarima, žao mi je taj rat što je Ukrajina, a lijepo što smo se riješili korone, divota. Nema nikakav loš događaj po čemu bi pamtila i evo želim da tako ostane i sljedeće godine. Bilo je mirno, bilo je lijepo, svi smo bili zdravi i veseli i skromne su mi želje, nadam se da će tako biti i u sljedećoj godini. Po mnogo čemu, i po dobrim i po lošim stvarima. Bilo je i loših i tužnih, ali opet bilo i dobrih. Evo, ne bih sad osobno izdvajala, ali rekla bih ima i jednog i drugog. Evo, hvala Bogu za dobre, ali opet hvala Bogu i za ružne. Čovjek nešto nauči i ide dalje. Poštovani gledatelji, evo nas natrag ovdje na našem improviziranom studiju na Stradunu, na našoj adventskoj kućici. Spomenuo sam, zima je 7 stupnjeva, nema puno ljudi, vjerojatno su svi nekako u toplim domovima. Evo, uz program Libertas televizije mi donosimo tu atmosferu sa evo večeras svježeg Straduna. Ponedjeljkom navečer u ove ure pričat ćemo o tradicijama, o kolendama i svemu vezanom za Božić u Dubrovniku, ovo božićno vrijeme. Prošli put Ivica Kipre, a večeras doktorica znanosti Jelena Obradović-Mojaš. Dobar večer. Dobar večer. Evo, pričali smo o kolendi prošli put kad je bio Ivica Kipre ovdje, nekako općenito, a danas ćemo malo konkretnije. Kolenda je upisana u Nacionalni registar zaštićene nematerijalne baštine. Što to znači zapravo za kolendu kao nešto što je itekako dubrovačko u ovom kontekstu Božića? Da, pa mislim, sama činjenica što je kolenda upisana čini je, odnosno kolendavanje upisano u Nacionalni registar zaštićene nematerijalne baštine, čini taj običaj vidljivijim u nacionalnom kulturnom pejzažu. Trebalo bi biti da ga čini vidljivijim i u našem kulturnom pejzažu. Činjenica je da je to običaj koji je duboko uranjen u dubrovačku prošlost, ali je iz dubine srednjovjekovlja zaista iznesen do vremena u kojem jesmo. E sad mi možemo govoriti o dinamici samog običaja, jer to je vrlo, mislim, varijabilna je ta putanja. Nisu ni u prošlosti bili isti intenziteti kolendavanja, ali u svakom slučaju znači nešto što nas obvezuje da ne pogubimo običaj u vremenu, da ga njegujemo onoliko koliko nam daje globalno vrijeme, globalizirano vrijeme, digitalna era i tomu slično, ali da jednostavno budemo svjesni nečeg što jest dio, formativni dio našeg identiteta. Mislim, kako ću vam reći, tu su nam i Sponza i Kneževi dvori. Logično je da Dubrovčani znaju nešto o Sponzi i da znaju o Kneževom dvoru. To je materijalna baština, pojavna. Ovo je nematerijalna, dakle nije vidljiv njezin trag, ali
to ne, nas ne amnestira od toga da ne znamo nešto i o samom običaju. Svađite, u tome je poanta bila. Na koji način se može gledati na Kolendu? Kroz koje znanosti, kroz koju struku? Evo, jer bio je znanstveno stručni skup u Lazaretima o Kolendi. Da, pa mislim, taj smo simpozij napravili upravo zato što samo uvrštenje Kolende u zaštićeni registar se zbilo u pandemiji, pa je nekako se bilo zasinjeno pandemijom. Nismo htjeli raditi nekakve silne pompe oko toga, ali jednostavno smo upravo tim simpozijem i multilokacijskom izložbom htjeli osvijetliti i tu samu činjenicu, da je ipak taj običaj uvršten u nacionalni kulturni pejzaž. S kojeg aspekta se može? Pa upravo kao što smo na simpoziju radili, s književno-povijesnog, etnološkog, povijesnog, glazbenog, folklorističkog, mislim, zaista širok je raster znanstvenih interesa i ja bih voljela da se, naravno, znanstvenici umrežavaju i istražuju. Dubrovački arhiv je Eldorado, mislim, to znamo, jako puno građe je istraženo, još je toga i ostalo prema tomu. Možda nas obraduju neke nove povijesne činjenice. Bila je izložba jedna, odnosno interaktivna šetnja vezana sa Kolendom. Pa mislim da, bila je izložba koja je obuhvaćala putanju od Kneževa dvora, gdje smo govorili o toj uronjenosti, sam upis običaja u statut s kraja 13. stoljeća, atri kazališta, jer je Vlaho Obuljen, slijepi znameniti Kolendar, imao tu svoju praizvedbu, odnosno glumio sam sebe u Vojnovićevoj ekvinociji, onda smo išli u arhiv gdje se zaista vidi lako puno građe. Franjevački samostan gdje također se čuva građa, Široka ulica i Varina gdje su urbane priče, odnosno urbane memorabilije iz arhivske građe i znanstvena. Kada danas govorimo o Kolendi, mi to zamišljamo kao nešto glazbeno što se izvodi na Badnju večeri, na Staru godinu, no neki stariji zapisi govore da su Kolende bile puno šire pjesme od tog božićnog konteksta. Ma, mislim, sve je počelo sa Božićem i Novom godinom. Zaista, kolendavanje knezu se vezivalo uz Božić i Novu godinu i to nam je prvi zapis. Iduća stoljeća su donijela razlistavanje te kolende u književno-povijesnom obliku. Tako da imamo tu tradicijsku kolendu kako poznajemo i danas za Božić i Novu godinu, ali u tim stoljećima, umeđu vremenu, od 13. do danas, recimo u 19. stoljeću, 19 blagdana je izvodilo kolendare na ulice. Kolenda je zaista bila književni oblik, ali kolenda je i osobno ime, kolenda je i ukras. U vrijeme Marina Držića kolenda je njemu kita cvijeća, to se jako lijepo vidi u Pjerinu i u Grižuli. Dakle, mnogoznačna je. Mi znamo da je i danas kolenda blagdanski ukras na stolovima, blagdanskim trpezama Pelješca i Dubrovačkog primorja. Ove kolende koje se izvode danas, imamo li neki trag kako je do ovih današnjih formi kolendi došlo, ovih glazbenih najčešće koje se izvode? Da, gledajte, ja sam istraživala Dubrovačku kolendu i u tom istraživanju Dubrovačke ono što sam ustanovila je da se ta pjesnička, stihovi te pjesničke, umjetničke kolende koje su pisali pjesnici Dubrovački, pretapala u folklornu, ovu, tipiziranu, kojom ne znamo autora. To je jedan zaključak. Ali svi ove kolende Dubrovačkog kraja, a zaista ih ima jako puno, Klapa Kaše je imala koncert u Zagrebu sa tamburaškim orkestrom HRT-a gdje su upravo izvodili kolende šireg Dubrovačkog kraja. Krešimir Magdić je restaurirao i istražio, adaptirao kolende Dubrovačkog kraja. Tako da, vrlo je široki raster. Slični su stihovi, a opet različiti. Slična je glazba, a neke su posve drukčije. Tako da nema tu pravila. To je zaista, mislim, široki, bogati, naslijeđeni repertoar koji stvarno širi vidike. Za one koji to žele, mislim. Kako onda očuvati kolendu? Jer tu imamo sličnu situaciju i kao sa Dubrovačkim govorom. Treba ga očuvati, ali to nije lagan zadatak i ono najgore, ne može se na silu. Jer to je onda zapravo neki kontraefekt. Kako možemo čuvati kolendu pa i tradiciju tu neku općenito? Pa sama činjenica što je upisana u registar, kažem, obvezuje. Memoriramo je svaku godinu. Kolendavamo još uvijek, zar ne? Mladi kolendavaju, dječica kolendavaju. Sestre Dražić i Dražić Zekić ustraju na tomu. Dječica znaju kolende Dubrovačkog kraja. A mislim, oni su vam najbolji pronositelji i vektori tradicije. Mi smo
već, kako bih rekla, on kraj, ali oni koji dolaze, ako su zainteresirani za baštinski tragaj, to je negdje veseli dio identiteta, pa mislim Kolenda je medij dobrih želja. Mnogi kažu da se izgubila, je li to istina? Evo da čujemo sa te stručne strane, da se gubi nekako s vremena. Ja vam kažem, uvijek je drugčiji intenzitet, dinamika nije, mislim, vi na pragu 19. stoljeća imate književnike i pisce koji upozoravaju i vrlo žalno govore o tome kako Kolenda nestaje. Je li nestala? Ja govorim o književnicima iz 1850 i neke. Nije. Tako da, ta upozorenja su stalna, ona su i dobra. Ona su zapravo na neki način i mjere opreza, podsvjesne i nesvjesne. Ja vam osobno mislim da će Kolenda zadržati neki svoj oblik, mislim da neće nestati. Jednostavno zato što je ugravirana u jedan običaj koji je lijep. Sam po sebi esencijalno je lijep. Je li zbog toga nekako barnji dan u Dubrovniku poseban, jer mnogi, pogotovo studenti, kažu jedva čekamo Dubrovnik, da, pa dobro, kući mislim, na Badnjak, najvažniji u dan. U badnjem danu je puno tog naboja, mislim, i povijesnog i emotivnog, i onako, mislim, negdje uvijek iz tih nekih dječjih, vrlo tanaknih, emotivnih radosti i iščekivanja, taj Badnjak se nekako on uvijek nosi kroz cijeli život. Ja osobno mislim da je puno toga lijepoga negdje zgusnuto u ovim danima i da zapravo uvijek treba prebirati po lijepome. Mislim, to nas čini boljima, zar ne? No, je li se ipak nešto promijenilo kroz vrijeme? Vidimo da se i drugačije na neki način Božić slavi. Promijenilo se puno toga, da. S ljudima ovdje, među narodom, nekako kućice su broj jedan sada. Da. Kad se uzme taj ja agent. Osobno imam svoje mišljenje o kućicama, ne znam, ili želite čuti moje mišljenje o kućicama? Dobrodošlo je svako mišljenje. Je li to ikoga zanima? Da, pa mislim, ja osobno mislim da kućicama nije mjesto na Stradunu i uopće nemam niti jedan razlog, zaista nemam niti jedan razlog kojim bi to opravdala. Mislim, ako to ljude veseli i to jest jedan trend u svim gradovima, i dalmatinskim i na obali. Zašto ne? Na Poljanama, na Gundulićevoj, ne znam, na Pločama, u Lazaretima, cijeli niz. Evo sam sad prošla preko Lazareta, nema nikog. A evo, da su možda kućice, možda bi i bilo. Samo ne na Stradunu. Mislim dakle, da Stradun, alokacija promjena. Da, mislim da Stradun ne zaslužuje. Kućice, on zaista ima jedinstvene palače, ne bez razloga s ovakvim pročeljima, jer kao što znate, kamene plastike portala nema na pročelju Straduna, valjda s razlogom. Ali, eto, ako to ljude veseli, naravno, uvijek moraš paziti što govoriš, da ne povrijediš nekog koga to veseli. To je samo moje mišljenje. Ako nekoga zanima Kolenda, vjerujem puno takvih, jer nekako to je jedan od simbola Božića u Dubrovniku, što smo već pričali. Gdje može potražiti više, gdje se može informirati, gdje može pročitati nešto, neku zanimljivost pronaći? Na kraju krajeva i na ovoj izložbi. Pa, mislim, dobro, ta izložba je bila jedinstvena prilika da se vidi sva ta građa koja postoji u gradu, ali mislim danas živimo u digitalnoj eri, zaguglate kolendavanje i mislim dobijete nekoliko članaka stručnih, znanstvenih, populističkih, publicističkih o Kolendi i već imate neke osnovne informacije. Objavljena je i knjiga o Kolendama u izdanju Zavoda za povijesne znanosti, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Dubrovniku, ali isto tako, znanstvena knjižnica koja posjeduje jako puno Kolendi iz repertoara pjesnika 19. stoljeća ima digitalizirane pristupe i apsolutno se može preko njihove web stranice ući i iščitavati te Kolende, pa će čak i rukopise. Možda je nekome zanimljivo vidjeti tu grafiju. To je hrvatski jezik pisan talijanskom grafijom, krasopis je, lako se čita. Može otići u arhiv i prebirati. U arhivu je zapravo najbolje osjetiti duh tog vremena, jer pa je, tu da. Je bilo ne samo zapisa koji su pisali ljudi zaduženi za to, nego i prigovora od običnih građana. Da, ali sad vi mislite na tužbe koje su i postupke koji su se vodili pred Kaznenim sudom Dubrovačke među republike. Među ostali. Na taj način sam može očitova neki duh vremena, arhiv je vrlo bogata stvar. Pa može, samo što je taj čitav arhiv nastajao i arhiv je bio smješten zapravo u Kneževu dvoru, tek je 52. odnosno 54. preseljen u palaču Sponza, ali da, naravno, kad se uđe tu, pa tu je nataloženi duhovi prošlosti i taj osjećaj antikog nekog vremena, možda je tu najizvorniji. I evo za kraj, čuli smo želje i pozdrave sugrađana. Koje su vaše želje za nadolazeću 2023. i ovo vrijeme? Zdravlje, mir, zahvalnost. To je moj triptih. Hvala vam puno na ovom razlogu. Svako dobro i vama. Također.
Evo, čuli ste poštovani gledatelji prvi razgovor danas o kolendama. U svakom slučaju ostanite i dalje uz naš program. Idemo se kratko odmoriti pa se vraćamo na stradu. Evo nas natrag na svježem Stradunu, 6,5 temperatura zraka. Nema puno ljudi, vjerujem da je ova prva neka prava zima u prosincu ove godine mnoge ostavila kod kuće, zato smo mi tu upravo da vam dočaram ovo sve što se događa na Stradunu. Prije nego li najavimo što slijedi, moramo spomenuti da Libertas televizija svakog dana poklanja jedan lijep poklon u jutarnjem programu u 11.30. Vi svakako pratite naš program od 10 sati ujutro jer smo uživo na ovoj kućici ovdje gdje imamo program pun zabave i glazbe i tog poklanjanja. Na našim društvenim mrežama uvijek se nalazi najava za svaki dan što se poklanja. Vi najčešće morate nazvati i odgovoriti na pitanje i točan odgovor vam omogućuje tu nagradu. Tako će biti i sutra od 10 sati, a točnije od 11.30 će biti proglašen, odnosno ćemo vidjeti tko je bio najbrži, tko će najbrže nazvati naš telefonski broj. No, ostavimo to za sutra, za naš program koji ću ponoviti još jednom, starta od 10 sati. Idemo mi sada u nešto sasvim drugo, idemo minute posvećene modi, idemo vidjeti što je za večeras pripremila naša draga Ozrenka. Dragi naši gledatelji, evo nas opet u novom tjednu sa nekim novim idejicama i nekim novim prijedlozima. Povratna informacija od ovoga što radimo je jako dobra. Mogu reći 98% ljudi je reklo da je odličan i 2% ipak im se ne sviđa, ali nije se rodio koje je svima ugodio. Pa evo nas sa ovim što vam predlažem. Recimo jedino što su mi moje sugrađanke predložile da ne komentiram samo odjeću koju prezentiram, nego i ovo čak što sam obukla na sebe. Pa evo ja ću zamoliti našeg dragoga snimatelja da pokaže, danas mi se jako žurilo, i onda, a imala sam 1000 stvari kao što uvijek imamo mi žene 1000 stvari za napraviti, onda sam odlučila da obučem trenerku zato što mi je zgodna da da otrčim i obavim to sve što imam. I evo nas sada ponovo kod Pauline. Ajde Paulina, molim te dođi da pokažem našim gledateljima što smo pripremili. Evo, recimo, ovo mi se čini kao jedna jako lijepa i praktična kombinacija i mladilačka, premda recimo, hoću vam skrenuti pažnju pogotovo na ove hlače. Ja sam jako, jako dugo u ovom poslu, to sam već rekla, a kad naiđem na nešto što nisam nikad vidjela, uvijek me to oduševi. Nikad nisam vidjela džins ovakvoga tipa. I evo, to se sviđa ženama i mojih godina i mlađima. Evo recimo sad, evo Paulina nam je mlada, ali ovo bi jako lijepo izgledalo i na nekome kao ja. Ja se usudim reći da bi to lijepo izgledalo. Ovo je boja koja je strašno, strašno i na ovu godinu, zastupljena je jako. I evo recimo, opet vam predstavljam ruksakčić koji je zgodan, koji se može baš kombinirati svakako. I osvježi svaku kombinaciju. I pogotovo recimo neko, torba vam uvijek služi da malo osvježi kombinaciju, pogotovo ako nosite tamne boje i ako je nekako, ako se ugodnije osjećate u nekim tamnim tonovima, onda je uvijek zgodno staviti šal žive boje, staviti ovako recimo majčicu koja će se vidjeti samo djelomično, ruksak koji se može nositi na više načina i onda to baš ispadne upotrebljivo. Recimo i ova jaketa isto, da i nju nekako malo predstavim. Ona mi je drugačija, nisam nikad ovako nešto vidjela do sada, da se nekako kombinira debela zimska jakna. S ovom jaknom stvarno možete na skijanje, da bog da svi mi pošli malo udahnuti zraka planinskoga. Ovdje ne bi vam bilo hladno, a kad ste u gradu, obučete nekakvu najobičniju majčicu i bude vam toplo. Recimo, po meni bi čak bilo zgodno kombinirati
i nekakve možda i drugačije cipele dole, lakirane, nekakve štosne, ono, baš bi se moglo to lijepo onaj upotrijebiti. Evo, ja ću vam baš pokazati nešto što mislim da bi možda bilo onaj zgodno. Evo, recimo ovakvu jednu cipelu, isto ako imate, ako je ovo vaš mot, ako biste se radije onaj složili s ovim, zato što uvijek kad recimo imate gore nešto lakirano i onda dole stavite lakiranu cipelu, to naprosto dobijete dojam da ste viši. Ako povežete donji dio odjeće sa gornjim dijelom, naprosto dobijete nekako vizuelno, svi izgledamo tanji i viši onaj kad je to tako. Evo još onaj da se malo pohvalimo. Poklon koji dodjeljujemo preko Libertas televizije otišao u Čakovec. Tako da evo, da napomenem da se dobar glas, da se loš glas daleko čuje, dobar još dalje. Tako eto, pozdrav Čakovcu i svima koji nas gledaju. Adio. Hvala našoj Ozrenki na ovim minutama u kojima, vjerujem, dosta vas nađe nešto korisno. Osim ove blagdanske euforije, odnosno predblagdanske, još se nije približio onaj tjedan u kojem je Božić, nas drma naravno i navijačka euforija, jer i ptice na grani više znaju da igramo sutra u 20 sati susret protiv Argentine, polufinale svjetskog prvenstva u Kataru. Da, nakon igraju Francuska i najveće iznenađenje ovog svjetskog prvenstva ipak Maroko. Hrvatska nije iznenađenje s obzirom na uspjeh iz 2018. i ove sve godine kojima smo pokazali da smo u vrhu svjetskog nogometa. Dok se mi zagrijavamo nekako u glavama za sutra, za sutrašnju utakmicu, idemo sada pogledati kako je izgledala prošla utakmica protiv Brazila, u kojem smo na penale došli do polufinala. Prvo ćemo vidjeti kako su Dubrovčani navijali u Kataru, tamo gdje se igrala utakmica. Razvijena je velika zastava Dubrovnika. Nakon toga ćemo vidjeti kako je izgledalo slavlje, pa možda na najfrekventnijem mjestu u gradu kada je u pitanju slavlje sporta i svih sportskih uspjeha, to je Pošta Lapad. Nevjerojatno je, nakon 5 minuta već, nakon što smo prošli Brazil, izbacili ih sa svjetskog prvenstva, pošta je bila puna. Neki snimci su bijeli zato što se od dima ništa ne vidi. Neke su nam usupili gledatelji, upravo vi, poštovani gledatelji. Evo, pogledajmo kako je to izgledalo protiv Brazila u petak, pa se vraćamo nakon reklama ovdje, jer imamo puno zanimljivih razgovora u nastavku. Thank you.
Lijep pozdrav sa Straduna još jednom. Jučer nam je bio svjetski dan planina i planinarenja i svega što ide uz tu temu, a s kime bolje porazgovarati nego sa ovdje našim društvom koje se time bavi već godinama, predsjednica Hrvatskog planinarskog društva Dubrovnik, Marija Dadić. Dobar večer. Dobar večer, planinarsko društvo Snježnica. Snježnica, isprike, Snježnica Dubrovnik. Evo, je li zima vama? Vi ste nekako planinari, očekivajte da... Planinari smo navikli na sve vremenske uvjete, tako da nije strašno, može se izvršiti. Evo, jučer je obilježen zapravo Dan planina pod geslom ove godine Žene pomiču planine. Tako je, jučer nam je bio Međunarodni dan planina koji se obilježava znači svake godine 11.12. Cilj je osvješćivanje javnosti o važnosti očuvanja planina. Ove godine moto je Žene pomiču planine, evo meni osobito drag i zanimljiv. Znači, žene u Hrvatskoj su vrlo uspješne i u alpinizmu i u speleologiji, također i na raznim funkcijama unutar Hrvatskog planinarskog saveza, planinarskih društava, HGSS-a itd. Tako da evo i u našem društvu je zapravo većina žena. Inače, meni zanimljiv podatak da je Hrvatska još uvijek jedina država iz koje je više žena popelo Mount Everest nego muškaraca. Zašto to? Kako da je više žena? Jer u takvim društvima je nekako trend da je više muškaraca. Da, evo ne znam, kod nas je trend drugačiji. Svakako je puno više i članica društva su žene, ali evo, naravno i muškarci su dobrodošli, pozivamo i da se učlani. Koliko je članova otprilike imamo? Pa otprilike ove godine imamo oko nekih 150 članova. I kako ljudi dolaze do vas? Jesu li to ljudi s nekim iskustvom već ili su to ljudi koji kreću od nule pa bi krenuli malo? Kakva je struktura? Pa zapravo uopće nije potrebno nikakvo iskustvo da se učlane, tako da pozivamo sve koje, eto, potrebno je čisto neki interes i želja za provođenje vremena na otvorenom, za planinarenjem. Bitno je da se učlanite, dobit ćete sve potrebne informacije. Također mi uglavnom svake godine organiziramo i opću planinarsku školu u kojoj možete naučiti sve osnove planinarenja, tako da evo, nema straha. Što neko ko kreće od nule, recimo kao ja kojim je petka najveći domet, što se to treba naučiti u teoriji sve prije prakse? Pravila ponašanja, kretanja u planinama, također oprema, što ponijeti, kako se obući, sve su to neke osnovne bitne stvari. Koje bi trebali znati. Osim planinaranja samog, puno i drugih aktivnosti kojih imate. S obzirom da je cilj ovog svjetskog dana planina očuvanje planina, možemo spomenuti kako je speleološki odsjek vašeg društva zajedno sa mještanima Pločica u Konavlima su očistili Bačevu jamu, ako sad dobro ovo se zapisalo. Tako je, očistili smo Bačevu jamu. Ta jama, zanimljivo, zove se Bačeva, upravo zato što su ljudi bacali svašta u nju. Nažalost, u nedavnim istraživanjima speleoloških objekata po Konavolskim brdima uvidjeli smo da ljudi još uvijek koriste jame kao odlagališta otpada. Svi znamo da krške jame su kolektori vode, znači voda se tu skuplja, ako je jama zagađena, voda će isprati to smeće i ta voda će zagađena završiti u izvorima, rijekama, znači u našoj pitkoj vodi. Tako da ovo čišćenje jame bilo je kroz inicijativu Čisto podzemlje,
koji je baš cilj osvijestiti javnost o važnosti očuvanja krških objekata. Tu jamu smo znači, očistili članovi našeg spelog odsjeka i mještani. Jama je duboka nekih 17 metara. I kako se to očistilo? Baš sam išao pitati. Pa evo, bili smo organizirali tako da smo nas četiri bili unutra, znači u jami. Od smeća je bilo najviše kostiju, od domaćih životinja, kućnih ljubimaca, bilo je odjeće, obuće, bio je jedan veliki kabel od struje, dosta plastike. Znači nas četvero smo trpali sve to u posebne vreće za smeće koje smo onda posebnim sistemima, konopom, su naši kolege i mještani bili vani, oni su to izvlačili iz jame i dalje na cestu gdje su pokupili djelatnici čistoće konoplja. Održali ste i predavanje radionicu HPD Snježnica usponi i ekspedicije za nešto mlađe potencijalne vaše članove možda. Tako je. Jednom jer i u teoriji se mora na mlađe prenositi znanje o planinari. Da, to smo predavanja smo držali u sklopu projekta pod pokroviteljstvom Zajednice tehničke kulture Dubrovačko-neretvanske županije i zapravo cilj cijelog projekta je bio popularizirati planinarenje i boravak u prirodi za mlade. Održali smo ta predavanje, radionicu mladim skautima Dubrovačke biskupije i na tim predavanjima smo zapravo imali jednu posebnu gošću, Milenu Šajin. Spomenuli smo ove himalajske ekspedicije i žene na Himalaji. Ona je bila članica obaju ekspedicija i uspješno je popela Himalaju 2009. i održala nam je predavanje, vrlo zanimljivo i uzbudljivo to u svom podvigu. Kako dođe do toga da netko odluči da ide na Himalaju? Evo vi ste tu. Pa, ne znam jeste li imali tu ideju ikad? Pa iskreno ne. Mislim da treba biti jako, jako spreman i potrebno je tu puno pripreme za tako velik... Gdje ste dostupni? Kako doći do više informacija? Kako se učlaniti? Najlakše na našoj web stranici www.hpdsnježnica.hr. Tu imate ovu sekciju učlani se i tu baš vas po koracima vodi kako da se učlanite. Članarina je stvarno simbolična, za zaposlene je to 100 kuna, za nezaposlene i studente 50 kuna godišnje. Tako da. Sad kad smo odradili ovaj formalni dio, moramo još malo o planinarenju općenito u Dubrovniku. Kakva je ovo destinacija za takvu vrstu aktivnosti? Mislim, cijela obala je brdovita, nekako ima i planina da. I brda, ali evo, uspoređujući druge krajeve Hrvatske, je li imate dovoljno vaših sportskih terena, da tako kažem? Pa zapravo imamo, iako smo jeli, prometno smo izolirani dosta od ostatka Hrvatske, tako nam je, na primjer, Velebit možda malo dalje. Ali evo, imamo Biokovo koje nam je blizu, imamo u susjednim državama, imamo Durmitor, imamo Orijen koji nam je jako blizu, tako da radimo dosta izlete i van Hrvatske. Postoji li neki savjet kojeg bi vi mogli sad dati nekome ko se sam odlučuje, a nije baš stručan u tom području, onda se sam odlučuje na neke male dnevne izlete, na neku brdo planinu, što se mora posebno paziti? Pa ja bih rekla nemojte nikad ići sami, svakako nikad sami, da bude tu više ljudi svakako i morate biti dobro pripremljeni, znači morate dobro poznavati stazu, uvjete na stazi, sad su dostupni svi ti GPS tragovi da budete spremni da u slučaju da možda ne pratite dobro markacije, da imate spreman trag i tako. Evo, spomenuli smo taj neki sportski dio, sjedi na sportska rubrika, pa tamo ako neka overtira, koliko je planinarenje zapravo sport? Naravno, ima rekreativno, ali ima i ono ekstremno planinarenje na Himalaju, šta biste vi rekli? Pa da, mislim da planinarenje i sport možda imaju sličnosti, bavite se nekakvom fizičkom aktivnosti, utječe dobro na vaše psihofizičke sposobnosti, ali mislim da je velika razlika taj natjecateljski dio, jer u samom planinarenju i recimo speleologiji nema mjesta za natjecanje. To bi bila eventualna utrka od dna do vrha, ali to bi moglo biti kobno. Da, to možda da je neka trail utrka, onda već pričamo o trčanju, a samo planinarenje
ipak malo drugačije. Evo, hvala vam na ovom razgovoru i možemo još jednom za kraj spomenuti. Gdje ste dostupni nakon što smo ovo sve iznijeli, gdje vas se može pronaći? Da, znači najbolje na našoj internet stranici www.hpd-snježnica.hr, tamo imate sve kontakte i sve informacije i slobodno nam se javite. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Ostanite dalje uz naš program, slijedi ono što smo na početku samo donijeli, a što nekako uveseli u našu emisiju, a to ste upravo vi, poštovani gledatelji, svi koji nas pratite. Slijede želje i pozdravi, pa se brzo vraćamo. U 2023. godini očekujem prije svega zdravlje meni, naravno mojoj obitelji, svim mojim bližim, dragim prijateljima i naravno svim svojim kolegama i svim vašim gledateljima. Dakle, zdravlje je definitivno ono što svima od srca želim. Želim da im godina prođe mirno, da im prođe u veselju, u radosti i da više nemamo nekakvih loših momenata kao što je to bilo recimo 2020. i 2021. kada smo se bavili koronom. Pa ono što sebi želim zadržat ću za sebe, a ono što želim svim ljudima, okrenite se izvoru, Bogu i prirodi. Bez toga neće funkcionirati. Ovako, mira, zdravlja, veselja i da opraštamo jednim drugima što više, da budemo tolerancija, znači tolerantni. I za kraj ovog našeg večerašnjeg druženja, želje i pozdravi. Koga biste ovako putem naše televizije pozdravili i kome biste čestitali Božić? Pa cijelo svoje zgradi gdje živim, Gorica Svetog Vlaha broj 9, svome naselja i svim svojim dragim sugrađanima i koje poznam i koje ne znam. Ipak sam rođena u ovome gradu i svi su mi dragi. Evo ga. Svim svojim dragim, najmilim i znači rodbini, svojoj rodbini, mojoj unuci Andreji, čerki Ivani i ostaloj rodbini. Sretan Božić i sretna i uspješna nova 2023. godina svim koji me poznaju, mojoj obitelji, svim građanima i građankama Dubrovnika i svim ljudima dobre volje. Evo nas posljednji put ovdje na Stradunu. Moram reći da se nije puno promijenilo ono s prvog javljanja, jako je hladno, ali ponovno ću ponoviti, stvarni je božićni osjećaj na ovakvoj zimi, jer onda neko kuhano vino, neka kobaja možda i takako posluže svrsi i ugriju. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili s nama ovim zanimljivim razgovorima i još jednom poziv da budete uz naše društvene mreže i naš jutarnji program od 10 sati, jer svakog jutra poklanjamo raznolike poklone, to je svakog dana jedan poklon kojeg najbrži i najsretniji slušatelj osvaja. Detalje objasnim uvijek na društvenim mrežama i kroz jutarnji program. I moram istaknuti da dnevni pobjednici ulaze u veliki bubanj za glavni poklon, a to je put za dvoje na Bjelašnicu. Dobitnike ćemo tog glavnog kruga objaviti na barni dan ovdje na našoj kućici. Eto, čuli smo što kaže Amerikanac u KK Dubrovniku, čuli smo što kaže trener Atletskog kluba Dubrovnik, čuli smo što kažu razni sugovornici ovdje na našoj kućici. I eto, samo još mogu spomenuti kako sutra emisija U ritmu blagdana ide u nešto izmjenjenijem terminu. Pogađate zašto? Zato što se sutra igra utakmica polufinala. Uživo smo ovdje od 18.30 nakon emisije na dnevnoj bazi, dakle 17.30 vijesti, 18 sati na dnevnoj bazi i 18.30 u ritmu blagdana do 20 sati do utakmice će završiti. Donosimo malo atmosferu sa Straduna. Evo, gledam da nisam što zaboravio, ali definitivno nisam, to bi bilo to. Hvala vam što ste bili s nama. Gledajte nas, pratite nas, lajkajte nas, šerajte nas, dijelite nas i sve ono ostalo. Doviđenja.